Pozdrav svima! Prije nego što počnem raspravljati o ovoj temi, želio bih vas podsjetiti da ovaj kanal nije otpadnički. Naprotiv, ovdje osuđujemo otpadništvo, bez obzira od koga dolazi, jer smo predani istini. Zapamti, magarac ne laže, uvijek govori istinu. Ja sam Jehovin svjedok i ono o čemu ćemo ovdje govoriti namijenjeno je Jehovinim svjedocima otvorenog uma i svima koje zanimaju biblijske teme. Ovdje ne preporučujemo medicinske tretmane, jer vjerujemo da svatko treba samo odlučiti i preuzeti odgovornost, kao što Biblija objašnjava. Zato najoštrije osuđujemo sve koji bogohulno koriste Božje ime kako bi promovirali svoje osobne ideje, a pritom ne preuzimaju odgovornost niti se kaju zbog svojih loših djela. U prethodnom videu započeli smo seriju koja se bavi pitanjem je li ispravno ili ne preispitivati upravno tijelo Jehovinih svjedoka. Čak smo vidjeli primjer trojice braće iz Francuske koji su odlučili napraviti odbor starješina za upravno tijelo. Razlog, grijesi počinjeni tijekom pandemije. Postavili smo mnoga pitanja vezana uz valjanost ovakvih inicijativa. I vidjeli smo vrlo jasan primjer, onaj o Jezabeli i Tijatiri, koji nam je pomogao početi shvaćati cijelu ovu temu. Danas ćemo nastaviti s ovom temom i analizirati jedan primjer Arona i zlatnog teleta. Zapravo, ovaj primjer je usko povezan s pandemijom. Svi znamo priču. Eran napravi tele, zlatno tele, i pozove na gozbu. I cijelo selo na kraju obožava tele i znamo kako sve završava. Bog se ljuti na sve i zapravo ih kažnjava. Sada, da biste u potpunosti razumjeli ovu priču i dali joj primjenu, zamislite da ste tamo. Da, zamisli da si Izraelac i da si u svom šatoru, na vratima svog šatora. I u tom trenutku dolaze 3 osobe. Ti ljudi ga mole da osigura zlatna obilice i prstenje kako bi Eran mogao sagraditi tele. U redu, biste li dali zlatne obilice i prstenje ovim ljudima kako biste materijalno doprinijeli projektu koji je Aron provodio? Biste li mu ovo dali ili ne? Pa, vrlo je vjerojatno da joj nisi dao zlatno prstenje ili ogrlice. Ali iz kojeg razloga, koje biste argumente naveli protiv nedoprinošenja tom projektu? Pa, vjerojatno biste naveli riječi koje se danas nalaze u našim Biblijama u Izlasku 24. Tamo piše, ne smiješ sebi praviti rezani lik niti ikakav oblik bilo čega što je na nebu gore, ili što je na zemlji dolje, ili što je u vodama ispod zemlje. Ne smiješ im se klanjati niti biti naveden da im služiš, jer ja, Jehova, tvoj Bog, Bog sam koji zahtijeva isključivu odanost. Vjerojatno biste tim ljudima rekli da Bog, Jehova, zahtijeva isključivu odanost. Stoga ga se ne može štovati pomoću slika. Zapravo, ovo što citirate dio je 10 zapovjedi. Vrlo je vjerojatno da ćete i vi to citirati, gotovo na pamet, jer ste čuli da je čak i Mojje to rekao, Izlazak 20:23. Tamo piše, ne smijete praviti uz mene bogove od srebra i ne smijete sebi praviti bogove od zlata. Što više, vrlo je vjerojatno da ćete podsjetiti ovu trojicu muškaraca da je prije manje od 30 dana Mojje ove riječi koje ste citirali pročitao narodu podno planine. I ne samo da im ih je pročitao, već je sklopio savez između naroda i Jehove. Životinje su bile zaklane, a narod je bio poškopljen krvlju. Možda ćete im čak pokazati i vlastitu odjeću poprskanu krvlju, u kojoj ste se upravo obvezali ispuniti to u savezu s Bogom. Cijeli narod je tada rekao, sve riječi koje je Jehova izgovorio, spremni smo izvršiti. Prije manje od 30 dana, cijeli narod je sklopio savez s Jehovom da neće obožavati idole. Kako je moguće da sada počinju graditi tele? Nema sumnje, kad biste tim ljudima iznijeli ove argumente, očito ih ne bi mogli pobiti, jer su vaši argumenti čvrsti, dobri. Oni vam tada odgovaraju sljedeće, zbunjen si. Ti zakoni koje citiraš zapravo se odnose na izradu slika drugih bogova. Ne možemo praviti likove drugih bogova osim Jehove. Doista, gozba koju prizivamo jest gozba za Jehovu, jer je Jehova naš Bog. Tele je prikaz Jehove, koji je izuzetno moćan Bog, a mi ga predstavljamo kroz zlatni kip.
Zapravo, sam Eran priređuje gozbu Bogu koji nas je izveo iz Egipta. I koji je Bog koji nas je izveo iz Egipta? Jehova. Mi nismo idolopoklonici. Krivo primjenjuješ zakone koje je Jehova dao. Ne možemo napraviti bogove od zlata osim Jehove, ali možemo napraviti likove Jehove od zlata. Što biste im rekli? Jer ono što govore je, dijelom, zapravo istina. Pozivaju stranku na Jehovu. Možete to vidjeti ovdje. Sazivanje je gozba za Jehovu. Zapravo, oni kažu da je Tele Bog koji ih je izveo iz Egipta. I nema ni jednog Izraelca, čak ni djece, koji ne znaju da je Bog koji ih je izveo iz Egipta bio Jehova. Dakle, oni sazivaju gozbu za Jehovu, ali koriste slike Jehove. Kako biste im odgovorili? Pa, vjerojatno biste im rekli da su njihove namjere možda dobre, ali da griješe. Rekli biste im da je Eran pogriješio. U tom trenutku, trojice muškaraca postaju izuzetno nasilni i viču vam, tko si ti da dovodiš Arona u pitanje. Ostajete paralizirani pred tom agresijom, a oni vam počinju postavljati pitanja, jedno za drugim. Koga je Gospodin odredio kroz Mojeva usta? Ti ili Aron? Tko je stajao pred faraonom i prenio riječ Jehovinu? Jesi li bio kosa crtica bila ti ili Aron? Tko je imao Mojev štap i činio čuda? Ti ili Aron? Tko je držao Mojeve ruke u bitci protiv Amaleka? Ti ili Aron? Tko se sa 70 najuglednijih ljudi cijelog Izraela popeo na vrh gore da vidi slavu Božju? Ti ili Aron? Kako se usuđuješ ispitivati predstavnika Boga? Tko misliš da si? Hoćeš li reći Aronu što da radi, jer je shvatio? Problem, pravi problem, nije bilo Tele. Pravi problem je bio što je Aron, Božji predstavnik, pravio Tele i organizirao slavlje da mu se klanjaju. U ovoj situaciji, što biste vi učinili? Biste li se počeli svađati s tom trojicom i svima koji su gurali tu ideju da se Jahvi klanja preko teleta? Pa, ne znam što biste vi napravili, ali mogu vam reći što je učinila većina ljudi. Većina ljudi štovala je Tele i sudjelovala u festivalu. Zašto su to učinili? Pa, većina ljudi je vjerojatno mislila da stvarno moraju poslušati Arona. Iz kojeg razloga? Jer ga je Bog izabrao. Ostavili su ga da upravlja narodom, stoga su ga morali slušati. I koliko god su mnogi možda shvatili da ono što radi zapravo nije ispravno, vrlo je vjerojatno da su mislili kako se Bog ne može naljutiti na njih. Iz kojeg razloga? Zato što su slušali Božjeg predstavnika. Ali pitanje je li to ono što je Jehova mislio? Ako pročitamo Izlazak, 32. poglavlje, od 7. do 10. stiha, vidjet ćemo da se Jehova duboko razljutio na svoj narod. Iz kojeg razloga? On kaže da je narod postupio pogubno. On kaže da se narod odmetnuo i da ga želi uništiti. Logično je da ih želi uništiti jer je narod prekršio savez koji su prisegnuli i sklopili samo nekoliko tjedana ranije. To nas navodi, da si postavimo neka pitanja. Prvo, zašto se Jehova naljutio na narod ako su oni slušali Arona? Pa, odgovor je vrlo očit. Jehova ne želi da slijedimo njegove predstavnike ako čine zlo. Možemo si postaviti još jedno pitanje, što je Jehova tada očekivao od ljudi? Očito je da je Jehova želio da narod ne posluša Arona. Ali budući da nije bio neposlušan Aronu u ovom grijehu koji je poticao, odlučio ga je kazniti. Ovo nam jasno pokazuje da, ako Jehovin predstavnik čini nešto loše, ne smijemo ga poslušati, jer ako ga poslušamo, sudjelujemo u grijehu. Istina je da su neki ljudi nagovarali Arona da počini taj grijeh, ali nisu svi nagovarali Arona. Oni koji su se dali utjecati, bilo od Arona ili od ljudi koji su nagovarali Arona, sudjelovali su u grijehu. Drugim riječima, nije izgovor reći, slušam Božjeg predstavnika. Taj izgovor kod Jehove ne prolazi, jer ovaj primjer to jasno pokazuje. Za ponavljanje, do kakvih zaključaka dolazimo? Pa, prije svega, Jehova ne želi da slijepo slijedimo nikoga, čak ni osobe koje je on postavio i ostavio da se brinu o nama. Još jedan zaključak, vođe se kvare. Da, ljudske vođe mogu pogriješiti.
Iako se mogu činiti nepogrešitima, mogu pogriješiti i povući nas u zabludu. Sjećate li se što je Isus rekao? Ako slijepac vodi drugog slijepca, obojica će upasti u jamu. Nikada ne smijemo dopustiti da nas vodi osoba koja tvrdi da vidi, a mi zatvaramo oči, jer jednostavno možemo završiti u jami. Osim toga, možemo izvući još jedan zaključak. Nije sve što se radi u Jehovino ime odobreno od strane Jehove. Postoje stvari koje mogu nositi Jehovino ime, a da ih naš Bog ipak ne smatra ispravnima. Sljedeći put kad ti netko kaže da moraš slušati bez propitivanja upravno tijelo jer je ono Božji predstavnik, sjeti se primjera Arona i zlatnog teleta i podsjeti na to onoga tko ti to govori. U sljedećem videu nastavit ćemo analizirati ova pitanja i vidjet ćemo kako primjer Arona ima puno veze s onim što je upravno tijelo radilo tijekom pandemije. Ako ti se svidio video, sjeti se da to možeš pokazati pritiskom na gumb sviđa mi se. Ova skromna radnja može pomoći da i netko drugi ima koristi od ovoga. Magarica ne laže, uvijek govori istinu.